ovaj lijepi zeleni okoliš, drage gledateljice i gledatelji. Ovo je dionica iz Otočca prema Gospiću, odnosno iz Lešća do Janče. Sati 17 minuta, 14 stupnjeva, oblačno, subota. Kiša se napadala, natopila je zemlju. U Lipovom polju u Kosinju napravila ogromnu štetu poljoprivrednicima. Nažalost, sve što su posadili je uništeno. Kad budemo se vraćali iz Gospića, onda ćemo malo svratiti do Kosinja da vidimo malo tu situaciju. Cesta suha, prometa gotovo i da nema. Zelene boje su u prvom planu, svjetlo zelena, tamno zelena. Lijevo Ramljani, desno prema Kosinju, Gospiću, Perušiću. Hrvatskoj.